Экалинску високо господарско училишта у Кричевци. Нагласа Корацу, декана Истарско училишта. Koje je vrlo često zaboraviti što je bilo prije nas, moramo biti svjesni da zasluge što obilježavamo ovih 20 godina ne pripadaju samo nama, nego pripadaju našim prethodnicima na čelu vijeća, ali isto tako i na čelu samih ustanova koji čine ovo vijeće. Njegovi radovi predstavljaju značajan doprinos razvoju trgovačkog prava, radnog, socijalnog i službeničkog prava, autorskog prava, prava neprofitnih organizacija, prava intelektualnog vlasništva, živovnog prava te kazališnog prava. Učilište osnivanju vijeća Veleučilišta visokih škola bio je nemjerljiv. Upravo Visoka zdravstvena škola bila jedan od inicijatora udruživanja tadašnjih Veleučilišta visokih škola. Ogromno zalaganje doktora Butkovića i tadašnjeg nastavnog osoblja, kao i svesrdna pomoć Karlovačke županije za rezultat su imali uredbu Vlade Republike Hrvatske od 16. travnja 1997. 2015. do 2016. dr. Jelić je bio vršitelj dužnosti dekana Visoke škole Aspire. Posebna doprinos razvoju stručnih studija u Republici Hrvatskoj dr. Jelić je dao kao predsjednik vijeća Veleučilišta Visoke škole Republike Hrvatske u mandatu 2007-2011. Postaje sve važniji resurs gospodarskog razvoja, tome svaki dan svi svjedočimo. I upravo u današnje vrijeme, kad je svjetsko, ali i hrvatsko gospodarstvo, kad se susreće sa velikim političkim i gospodarskim izazovima kojih u zadnjih 70 godina, tako reći, nije ni bilo, do izražaja dolazi upravo iznimna važnost kontinuiranog ulaganja u visoko obrazovanje.